Danas ćemo za promjenu da radimo jednu okruglu kutiju i prvo što ću da uradim sa njom je da je razmontiram i da je ofarbam u krem boju. Znači, za farbanje ću koristiti bijelu. Ovako. Ovo je bijela boja za beton. I dodat ću malo oker da bih dobila tu neku bež nijansu koja meni treba i s kojom ću ofarbati cijelu kutiju. Znači ovako. Kad tonirate ovako, dodajete dok ne dobijete nijansu koja vam odgovara. Recimo, meni ovo je još uvijek tamno, onda dodajem pomalo ove bijele. I ovo je ta boja koja meni odgovara. Znači, sa njom ću ofarbati i poklopac, unutrašnjost kutije i kutiju sa vanjske strane. Možete to da radite sa četkicom, a možete sa sunđerom, kako je vama lakše. Ja ću prvi put preći sa četkicom, a drugi put ću preći sa sunđerom da bih dobila ljepšu strukturu. Znači, na ovaj način. I dok je ovo još uvijek sveže, samo ću da ga istrpkam sa sunđerom. Na ovaj način ću ofarbati cijelu kutiju. Ovako je ljepša struktura. Prilikom lijepljenja salvete mnogo je ljepše. Znači, na ovaj način. Tako farbam cijelu kutiju. Kada je cijela ofarbana, kutija izgleda ovako. Znači, sljedeća stvar koju ću da radim je da nalijepim motiv. Ovaj put sam se odlučila ovako za ovaj. Jako je lijep i nježan. Znači, nalijepit ću ga ovako, otprilike. Ćemo na poklopac. Ovako mi je ovo super. S tim što znači višak, kao što već znate ću da ošmirglam i salvetu lijepim od sredine ka krajevima. Na taj način niti se gužva, niti se cijepa. I evo ga, poklopac je gotov. Njega ću sada ostaviti sa strane i uzet ću da lijepim ovdje. S tim što neću lijepiti ovaj prednji dio salvete, već zadnji. Jer mi treba samo blagi otisak, zato što ću čipku da stavljam preko. A ovdje, evo, kao što možete da vidite, ovaj drugi sloj ima taj jači otisak i njega ću da nalijepim ovdje. Znači, lijepim potpuno isto kao na poklopcu. Ovako postavim. I od sredine ka krajevima. Zbog ovoga sam i stavila bež podlogu. Neke salvete nemaju tako jako ovaj drugi otisak, ali većina ima. Vidite kako sam već nasire. Znači, sada ću da oblijepim sve ovo. I evo ga, vidite otisak. Znači, većina salveta vam ima ovako jak drugi print, tako da ga možete iskoristiti i za ovo. Sa šmirglom otklonite ovako višak. I onda prelazimo dalje sa radom. Ovako, znači, makla sam i višak i to je to za sad. Sljedeća stvar koju ću da radim je da spremim čipku za lijepljenje. Ovo je još jedna divna silikonska čipka. Pogledajte kako će lijepo kutija da bude sa njom. E, ovako, nju znači farbam tako što je tapkam sa sunđerom, a za nju ću koristiti ovu neku kao kajsija boju i dodat ću malo sedef roze, sedef evo mi pomozite, dijamond boje, da bi ona imala najlijepi sjaj. Pošto kada dodajete dorine boje u obične akrilne, onda one isto postanu onako sedefaste lijepe. Tako. To je to. Malo ću ih promiješati. Samo da nađem četkicu odgovarajuću za to. Kako je lijepa nijansa. Pogledajte. Vidite. I sad ću sa tom nijansom da istepkam moju čipkicu. Tako je lijepa boja. Znači, na ovaj način istepkam cijelu čipku. I onda ćemo malo da osjenčimo i bližimo se kraju kutije. Evo ovako. Vidite kako je lijepa boja, kako to lijepo stoji. Ovo ću sada da ostavim da se suši. Dok se to bude sušilo s istim ovim nijansama, malo ću da osimčim rub kutije.
samo blago i poklopac gore preko motiva. Znači ovako, možete dno preći. Evo ovdje se vidi kako ona lijepo sija. Znači samo ga onako ovlaš pređete kao. I poklopac gore isto preko motiva. Znači isto ove rubove sa istom bojom. Znači evo, samo blago, blago osinčeno. Isto tako poklopac sa unutrašnje strane i sa spolješnje strane ivice, samo blago osinčeno. I kutija trenutno djeluje ovako. Naravno, ona još nije gotova. Vraćamo se čipkim. Evo ovako. Ja ću dodati malo ove pink dorine, pošto ja volim sve što sija. Nju ću samo malo, malo, kad ja nam je malo da istisnem, ali nema veze, vratit ćemo višak. Samo ću da osjenčim. Znači, sa skoro suvom spužvicom ću da pređem blago preko čipke. Znači, slobodno višak otresite i na ubrus. Evo ovako, da bude to skroz blago. Samo ponegdje da mi ima ovaj ocjaj na roze. Da mi se slaže gore sa motivom. Znači, ovako. Vidite. Na ovaj način ću cijelo da istapkam. Vidite. Znači, samo onako malo diskretno. Sljedeća stvar koju ću da radim je da nanesem čipku na kutiju. Za to ću koristiti lak s kojim lijepim salvetu. Znači, nanijeću ga onako u malo debljem sloju, da se čipka lijepo zalijepi. Nakon toga, kad se osuši, prelakirat ću sve zajedno. Znači, sada nanosimo lak preko. I kada nanesemo, postavljamo čipku. Ovako, sada ću da stavljam čipku. Znači, morate, ako radite ovo kao ja na foliji, morate blago dotirivati, nemojte naglice imati da se čipka ne bi pocijepala. Tako. Znači, kad je odlijepi, nanosim je na kutiju. Evo je. Evo ću isto da radim polako. Znači, od vrha. Ovako. Ja je istovremeno pritišćem prstima. Na ovaj način, znači, oblijepim cijelu kutiju sa čipkom. Ovako. I evo je, čipka je nalijepljena. Ova je bila knap da obuhvati cijelu kutiju. I sad idemo dalje. Evo ovako trenutno kutija izgleda. Međutim, ja ne bih bila ja kad ja ovo ne bih malo uprljala. Ona je ovako stvarno lijepa, ali ja ću malo da je osinčim sa Antiking Mediumom, brown boje. Vi za to možete koristiti i uljenu brown ili druge patine, vosak, šta želite. Ja ću to sa Antikingom. S tim što znači možete to da radite ovako, možete da ga nanesete pa sa vlažnom maramicom da skidate. Ja ću to na ovaj način. Znači, blago ću da sjenčim ivice i blago ću da prelazim ovako preko čipke da i ona poprimi ove brown nijanse. Na isti način kao što sam donje dio kutije, preći ću i poklopac, s tim što ću ići blago preko motiva kako bi ga malčice potamnila. Znači, ovako. I to bi bilo to. I ostaje još samo da se moja kutija prelakira. To ću da uradim kada se sve ovo malo osuši. I to bi bilo to od mene za ovo druženje. Nadam se da vam se ova kutica svidjela. Ako je tako, ostavite like, a mi se družimo opet uskoro.